Gumball 3000 opet je došao u Dubrovnik. Preko stotinu luksuznih super auta krenula je na put iz Rige do Mikonosa. 3000 km, a četvrti dan provesti će u Dubrovniku. Najpopularniji svjetski reli održava se svake godine, a radi se o tome da poznate ličnosti voze skupocjene automobile po unaprijed dogovorenoj ruti. Dubrovnik je u Zagreb drugi hrvatski grad u koji su sratili i mamili uzdahe građana i gostiju. Na ovogodišnjem reliju sudjelovao je i DJ Afrojack. Gumball 3000 ima humanitarnu notu. Pomaže se djeci tinejdžerima koji odrastaju u siromaštvu. Upravo zato za samo sudjelovanje u utrci vozači su morali izdvojiti vrtoglavih 35.000 funti. Vrlo dobro raspoloženi vozači su s nama podijelili svoje dojmove u Hrvatskoj. Put do Hrvatske bio je divan. Ovo nam je četvrti dan i čim smo prešli granicu, oduševili smo se krajolikom i ljubaznošću ljudi. Čak i policajci koji su nas zaustavili zbog prebrze vožnje, s nama su se nasmijali. Svejedno su nam naplatili kaznu, ali nema veze. Drago nam je pomoći hrvatskog gospodarstva. Današnje putovanje je bilo odlično. Nije bilo problema na cestama, koje su usput besprijekorne, a krajolik je jednostavno prekrasan i nevjerojatan. Ekskluzivna karavana prenoćila je u Dubrovniku, a onda nastavila svoj put prema Mikonosu.